Pitanje županu vezano za prometnicu od prijevoja Križice u Dugopolju na ulazu u Dicmo prema Sinju postavio je vijećnik Mile Dadić. U podne kava na rivi, sunčanje. Ako nam naprave 4 trake, skijamo se na Kamešnici. A ne kako ste vi bili sa lkarima kod bivšeg premijera, moram stupiti malo na njega. I kad ste ga pitali za ovom posla Hajdaš Dončić, da miri od 1 sat po ponoći do ujutra koliko prođe auta. Ja sam prije nekoliko dana bio na jednom kratkom radnom sastanku kod novog ministra gospodina Olega Butkovića, gdje smo i prije svega dogovorili da će on za nekoliko dana doći ovdje u našu županiju, gdje ćemo moći znatno više vremena izdvojiti kako bismo prezentirali sve naše važne projekte u području i cestogradnje i lučke infrastrukture, ali tom prilikom smo još jednom znači posjetili na ovu važnu prometnicu od prijevoja Križice u Dugopolju na ulazu u Dicmo prema Sinju i na jedan način je kazano da će se taj projekt aktualizirati ili on već nekoliko godina stavljen po strani. Ja samo posjećam znači, da smo mi i tu cestu uvrstili u naš prostorni županijski plan, isto tako i u našu strategiju cestovnog povezivanja na području naše županije i da je ona svakako jedan od važnih prioriteta. Župan je dodao da su Ante Sanader i Luka Brčić, njegov zamjenik, bili na terenu te razgovarali sa predstavnicima grada Sinja i Hrvatskih cesta, ali da će obzirom da problem još nije riješen, ministru prometa Olegu Butkoviću na poseban način izložiti ovu problematiku. Dadić je još jednom iznio problematiku osnovne škole Ante Starčević u Dicmu, gdje učenici područne škole Krušvar zbog dotrajalosti svakog dana moraju putovati u Dicmo. Zamjenik župana Luka Brčić mu je obećao da će se problem riješiti, ali da će dobiti pisani odgovor obzirom da nadležni pročelnik je opravdano odsutan. U prošloj godini zabilježeno je lošije stanje u sigurnosti cestovnog prometa. Više je poginulih sudionika u prometnim nesrećama za 26%. Bio je to povod za pitanje vijećnika Ante Bačića. Da li imamo sredstava, to jest ne bi bilo loše da policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj dodijelimo i doniramo još jedno kućište za fiksni radarski uređaj koji je među prvima uveden upravo u našoj županiji i pokazao izvrsne rezultate i mislim da je podaci iz 2015. godine nam pokazuje da bi ubrzo trebali osigurati još jedan novi uređaj. Odgovorio mu je zamjenik župana Ante Šošić. Sigurnost prometa je bitna karakteristika i turističke sezone i kvalitete života naših ljudi. Prema tome opredijelili smo se da to napravimo, odnosno da doniramo kućište policiji. Inače imamo vrlo dobru suradnju s policijom, radimo neke prevencije kroz odbor za sigurnost, radimo edukaciju djece, radimo još neke stvari koje sad ne bi problematizirao, odnosno isticao. Uglavnom poduprijet ćemo to i to je trošak koji županija može podnijeti. U rebalansu ćemo ta sredstva osigurati. Nancy Malbaša imala je dva vijećnička pitanja, od kojeg je za jedno pročitala pismo roditelja djece sa 5 i više djece. Štovana gospođo Malbaša, Splitsko-dalmatinska županija je za vrijeme bivšeg župana donijela odluku o pomoći stipendiranju studenata iz obitelji 5 i više djece, takozvani program 5+. Nama obiteljima je to jako mnogo značilo. Za godinu 2015. sadašnji župan dokida tu odluku, a kako vidimo nije planirana kao stavka ni u 2016. Mislimo da je to jako loša odluka, tim više što se svi pozivaju na demografsku obnovu. Ne bismo politizirali niti se svrstavali, ali mislimo da i vi kao oporba biste trebali otvoriti to pitanje na županijskoj skupštini koja donosi i odluke ove naravi. Ovakav apel ćemo uputiti i drugim vijećnicima u županijskoj skupštini i političkim strankama. Hvala, roditelji s 5+. Zamjenik župana Brčić odgovorio joj je na njen upit. Ove godine ćemo, i o tome smo pričali, ili kroz rebalans ili kroz neki drugi način sa jasnim kriterijima pomoći i obiteljima iz 5+, ali sve ovisi o financijskim sredstvima i povrh svega o mogućnostima da najprije iziđemo u susret i onim situacijama, onim institucijama koje sam već na početku spomenuo, za koje zakonski iskrbimo. Znači, evo, vjerujem da ćemo kroz ovu godinu naći mogućnosti da i ovu populaciju popratimo shodno našim materijalnim mogućnostima.
Osim vijećničkih pitanja, na dnevnom redu se među ostalim našao prijedlog programa rada Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije za ovu godinu, akcijski plan suzbijanja korupcije u županiji, analiza turističke sezone 2015. godine na području županije i osnovne smjernice za pripremu sljedeće turističke sezone, kao i izvješće o radu Savjeta mladih Splitsko-dalmatinske županije. Ukoliko regionalni centar čistog okoliša ne bude u funkciji do 2018. godine, Europska unija za Hrvatsku ima spremne penale koje će naša država morati plaćati u proračun Europske unije. Bio je to povod još jedne rasprave na sjednici Županijske skupštine. Mogu vas izvijestiti da je društvo, znači, zaduženo za izradu projektne dokumentacije za koju je bila zaduženo, znači izradilo je u cijelosti, kako za centar, tako za svih 6 pretovarnih stanica. 3 lokacijske dozvole smo dobili, ostatak je u tijeku, znači upravni postupci su u tijeku. Jedini problem je još trebamo dovršiti pripremu da bi uopće upravni postupak pokrenuli na pretovarnoj stanici u Splitu. Problem je u izmjeni lokacijske dozvole za sanaciju Karepovca pristupne ceste i rješavanju imovinsko-pravnih poslova, što je u nadležnosti državne uprave pri Splitsko-dalmatinskoj županiji, odnosno gospodina Radojkovića, tvrdi Tomislav Šuta. Što se tiče samog raspisivanja natječaja, dokumentacija je, možemo reći, dovršena. I znači, kad svi upravni postupci koji su u tijeku budu dovršeni, očekujemo da ćemo to dovršiti, raspisati do ljeta ove godine. Nakon Šutinih izjava vječni HNS-a Klement Bašić imao je dodatna pitanja. Kad će točno biti otvoren regionalni centar za gospodarenje otpadom u Lećevici i molio bi u pisanom obliku terminski plan rješavanja Lećevice sa svim potrebnim koracima? Centar u Lećevici treba biti dovršen do kraja 2018. godine i sve se radi na tome da tako bude. Znači, niz faktora koji utječu na to, mi ne možemo prejudicirati postupak javne nabave kakav će biti. Ali ukoliko sve stvari koje sada u ovim smjerom kako idu, ja smatram da će to biti do kraja 2018. godine. Privremeni ravnatelj regionalnog centra čistog okoliša u Lećevici vijećnicima je htio dati do znanja još neke stvari koje su važne za Lećevicu. Znači, centar u Lećevici, on je projektiran na način da je uzeo u obzir primarnu selekciju. Znači, u centar u Lećevici neće ići kompletan otpad, nego 50% od ukupne količine. Naglasio bi da je velika uloga gradova i općina što se tiče u samoj pripremi također i u trenutku otvaranja centra, jer trenutni postotak primarne selekcije koji je na razini Splitsko-dalmatinske županije, odnosno gradova i općina, on iznosi svega 1,1%, a taj postotak treba doći na 50%. Znači, to je jedan veliki i potencijalni problem koji, znači, smo mi sagledali sa i Europskom komisijom i sa ministarstvom i sa fondom, i to je ovo na onome na čemu današnji ministar također inzistira, i to je poticaj kao kružnoj ekonomiji. Dakle, velika odgovornost i na gradovima i na općinama. Bašića je zanimalo što je sa postotkom primarne selekcije koji treba doći na 50%. Zakon o održivom gospodarenju otpadom i EU direktive i pristupni pregovori koji su bili potpisani sa Europskom komisijom naložili su, znači, do 2020. da postotak primarne selekcije treba biti 50%. Znači, po zakonu nadležnost primarne selekcije na razini gradova i općina. Nadležnost također sanacije odlagališta postojećih je na razini gradova i općina. S obzirom na sve pokazatelje koje vodi Agencija za zaštitu okoliša, znači, mi kao Splitsko-dalmatinska županija smo na razini Hrvatske u vrlo zabrinjavajućem stanju. Znači, postoci ne idu u našu korist, a na gradovima i općinama je zapravo da se jednostavno pomakne s mrtve točke. Da se radi na tome, znači, na izgradnji reciklažnih dvorišta, na sortirnicama, na nabavi kanti i sve ostale opreme. Međutim, problem koji ja također osobno vidim je stvaranje tržišta. Znači, nije poanta samo kad se nešto razdvoji i dalje i reciklira je i pronalaženje tržišta, a trenutno mislim da je to najveći problem. Problema vezanih uz
Lečevicu očito ima, no iz regionalnog centra čistog okoliša vjeruju da se sve može riješiti uz dobru volju gradova i općina koji također moraju odraditi svoj dio posla.